U prostorijama FPMOZ-a otvoren je prvi centar za GIS. Vlada HNŽ-a sufinancirala je projekt kao i za sve institucije i tvrtke koje imaju potrebu za korištenjem ovog programa. Osim snažne obrazovne dimenzije, ovaj projekt spaja znanost sa gospodarstvom i javnom upravom. Pomogli smo ovaj program, odnosno sufinancirali opremanje ove učionice i nabavu, odnosno kupovinu, otkup predmetne licencije, s obzirom na to da imamo ured unutar vladinih tijela koji se bavi ovim poslovima, dakle geodezije, premjeravanja terena, katastra i sličnih poslova, zašto je ovo i uža specijalizacija. Pomogli smo dakle sa 30.000 maraka. Ovo je jedan značajan trenutak za sveučilište, vjerojatno i za razvoj budućih stručnjaka u domenu geoinformacijskih tehnologija. Vrlo bitan za obradu i korištenje prostornih podataka. Po prvi put na evropskom kontinentu suvremena softverska tehnologija koja dolazi s azijskog kontinenta otvorila je svoj centar na sveučilištu u Mostaru. Veliki je to iskorak kako za djelatnike, tako i za studente. Iznimno nam je drago što smo svoju tehnologiju predstavili i distribuirali na vaše sveučilište. Otvaranje ovog GIS centra za naš fakultet znači jako puno, prije svega što će studenti dobiti nove inovativne tehnologije, što će naši profesori također biti u mogućnosti da steknu jedno novo radno iskustvo. Za studente značilo veliki napredak ovdje, prezentaciju svojih projekata, svojih vještina, pogotovo GIS tehnologiji, ali kao što smo vidjeli da Supermaptka radi drugim područjima poput građevine, geodezije, upravljanje zaštitom okoliša, vodovodom i sličnim stvarima, studenti se mogu iskazati u više svojih znanja. FPMOZ ima već dva centra, Centar za informacije, inovacije i tehnologije i za IT tehnologije. Današnjim otvaranjem Centra za GIS, fakultet je zatvorio informacijsko-tehnološko-obrazovni krug.